Dobro večer svima. Hvala si Marija. Evo, drago mi je da vas vidim da ste došli u ovako velikom broju. Zadovoljstvo mi vas je pozdraviti i naravno u ime ogranka Matice Hrvatske u Metkoviću uz veliku zahvalu gospođi Zrinki Mioć, ravnateljici Gradskog kulturnog središta koja s nama tako usko to posurađuje. Večeras nam je iznimno zadovoljstvo predstaviti, a ja bih rekla čak i vrhunac naše kulturne baštine, splitski evanđelistar, i imamo 3 iznimno vrijedna predavača. Imamo don Josipa Dukića s Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu, fra Danimira Pezara, recenzenta, profesora liturgike na Franjevačkoj teologiji u Sarajevu i našega mještanina fra Domagoja Volarevića, profesora također na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu. Prije samoga predstavljanja evanđelistara, evo, napravit ćemo jednu opuštajuću pauzu sa koralnim gregorijanskim napjevom našega šumskog zbora Svetoga Ilije i počet ćemo sa Nebesa odozgo prosite. Izvolite.
evanđelistaru. Svi znamo da je to biserom Bona i da kao što katedrala ima svoja žarišta, svoje kipove, svoje slike, tako i on žarište naše crkve i namješta se riječ Božja s Bona i stoga bi mogli reći da on onaj koji je tako uvijek specifično korišten i kojega nosimo u procesiji, kojega se kadi i kojega se ljubi kao i oltar. Stoga evo dajem riječ don Josipu Dukiću, izvolite profesor. Dobro vam večer, dame i gospodo, hvala što ste došli na predstavljanje ove vrijedne knjige splitskog evanđelistara, knjige iz 12. stoljeća. Ja ću vam reći nekoliko riječi koje je pripremio profesor Ivan Basić kao jedan od recenzenata, ali on, nažalost, zbog zdravstvenih razloga nije mogao biti večeras s nama. Pa ću evo uputiti vam nekoliko njegovih stručnih promišljanja o ovoj vrlo vrijednoj knjizi koja je popraćena sa studijom od naših vrijednih profesora. Zahvaljujem Matici Hrvatskoj koja je evo na jedan primjeren način učinila nešto veliko i na taj način dala svoj doprinos onome što je Matica radila kroz povijest i što će Matica, nadam se, raditi kroz povijest. Izgleda nam možda da smo se malo umorili kada je u pitanju kultura, kada je u pitanju kulturna baština, međutim ja sam uvjeren da će u svakom vremenu se pojaviti pojedinci koji shvaćaju vrijednost naše baštine, vrijednost onoga što je stvorilo kontinuitet u duhovnom i vjerskom smislu i što je u konačnici sačuvalo naš identitet. Jedan izvor, jedna knjiga koja je to sigurno učinila i evo i danas stvara kroz ovaj reprint i kroz uvodnu studiju, mislim da je i splitski evanđelistar. Upravo zbog toga zahvaljujem Matici, zahvaljujem svima vama koji ste članovi Matice i sve one koji će to postati u nadi da vrijeme koje je pred nama, koliko god izgledalo beznadno, ja sam uvjeren da će duh koji se hrani ovakvim sadržajima preživjeti i da ćemo svoj identitet sačuvati, i vjerski i nacionalni. Profesor Basić, kao jedan od recenzenata, izvukao je one glavne naglaske kada su u pitanju ovakva izdanja, jako složena, jako zahtjevna i za obradu, i za pripremu, i za objavu. Evo, iz njegove recenzije izdvajam samo nekoliko važnih naglasaka. Djelo Splitski evanđelistar je namijenjeno znanstvenoj i stručnoj javnosti, studentima humanističkih i društvenih disciplina, povijesti umjetnosti, arheologije, etnologije, kulturne antropologije, filozofije. Ujedno je i od interesa i lokalnoj te široj zajednici uključenoj u srednjovjekovnu prošlost našeg prostora, u našem hrvatskom, ali i euromediteranskom kontekstu. Kod ikološke, crkveno-povijesne, paleografske, liturgijske i sve druge analize srednjovjekovnih bogoslužnih rukopisa u hrvatskoj medijevistici zastupljene su odavno, ali se tek u posljednjih 20-ak godina krenulo u sustavniju obradu pojedinih kodeksa. I to uključivanjem interdisciplinarnih timova stručnjaka u njihovo proučavanje te objavljivanje, ne samo domaćih, nego i inozemnih autora. Kao primjeri se mogu izdvojiti objave Osorskog evanđelistara, Kotorskog lekcionara pontifikala. No, dva su pak recentna izdanja se mogu navesti kao osnovna usporedba i paralela s kritičkim izdanjem Splitskog evanđelistara iz 12. stoljeća. To su Evangeliarium Spalatense, Splitski evangelijar sa uvodnom studijom, transkripcijom, tekstom, kritičkim aparatom koji je priredila Mirjana Matijević Sokol u suradnji s Tomislavom Galovićem,
a objavljeno je u Splitu 2016. godine u izdanju Književnog kruga i nadbiskupije Splitsko-makarske. Riječ je o Evangelijaru koji je zapravo najstarija knjiga na ovim našim prostorima, ne samo na prostoru Hrvatske, nego na cijelom ovom prostoru koji ide prema istoku. Nigdje starije knjige od tog Splitskog Evangelijara nema. A druga knjiga je Trogirski evanđelistar sa uvodnom studijom i transkripcijom latinskog teksta kojeg je priredio Miho Demović, urednik Josip Ratulić, a objavio je Splitski književni krug 1997. godine. Krupuloznošću obrade i tematskom raznovrsnošću oba se djela nameću kao prirodan predložak kritičkom izdanju Splitskog evanđelistara iz 12. stoljeća. Na koncu, kritičko izdanje Splitskog evanđelistara bit će objavljeno dvojezično na hrvatskom i engleskom jeziku, ispunjavajući time itekako važnu ulogu u premošćavanju jezičnih barijera koje je dosad uvelike ograničavala dosege rezultata hrvatske medijevistike, te njena suverenog predstavljanja međunarodnoj znanstvenoj zajednici. Autori sa Splitskog katoličkog bogoslovnog fakulteta, ovdje prisutni Fra Domagoj Volarević i također drugi profesor sa KBF-a, također Franjevac, Fra Domagoj Runje, povezuju povijesno istraživanje s drugim disciplinama i područjima uzajamnog utjecaja, osobito s kršćanskom liturgijom. U radu je povijesni kontekst prikazan na primjeren način. Zaključci autora su jasni i primjereni, uspješno sažimaju pojedine zaključke, prikazuju temeljne rezultate i odgovaraju na istraživačka pitanja. Ukazuju na nova i neriješena pitanja. Tekst pokazuje visoku razinu egzegeze, logičan je i dosljedan, analiza je temeljita i uvjerljiva. Objašnjenja i argumenti su primjereni, dobro organizirani i povezani te u skladu s opisanom metodologijom. Tekst je u potpunosti sređen, uključuje sve potrebne elemente, struktura je u potpunosti razumljiva, rječnik primjeren, izražavanje jasno i jezgrovito. I kao takvo vrijedno je objave. Naravno, kada je ovo profesor pisao, došli smo do onoga što je na kraju i ugledalo svjetlo dana. I u tom kontekstu bih vam uputio nekoliko riječi kao voditelj ustanove na Katoličkom bogoslovnom fakultetu, a to je istraživački centar koji nosi ime Don Frane Bulića, koji vam, mislim, ne trebam posebno predstavljati. Osobe koju ćemo iduću godinu obilježiti 90. obljetnicu njegovog rođenja, osobe odnosno smrti, koji je svojim životom i radom udario mnoge temelje, u mnogo čemu bio pionir, a kao takav je evo i polog svima nama koji smo i u srednjoj dobi i mlađima, uvjereni da se ta luč naše kulture, naše baštine neće ugasiti. Centar Don Frane Bulić je osnovan prije 4 godine i u 4 godine trudili smo se učiniti nešto čime ćemo opravdati svoje postojanje. A to je ono što mislim da nam uvijek nedostaje, objavljivanje izvora i izvorne građe na temelju kojeg će se pisati i kojeg bi se trebala pisati novija povijest. Tako smo u ove 4 godine organizirali se u 10 izdavačkih nizova i već smo objavili 5 knjiga, odnosno 6 svezaka i 5 knjiga. Pokrenuli smo jedan izdavački niz iz starovjekovne naše povijesti. Također smo, evo, što se tiče srednjeg vijeka, započeli sa ovom edicijom liturgijskih rukopisa i upravo ove dane idemo u tisak s knjigom iz Šibenika, šibenski kantual Sakramental, kojega je također pripremio ovdje naš Fra Domagoj, što je ujedno i njegova doktorska disertacija.
Također pripremi su i nove knjige iz ove liturgijske baštine. Ono što smo također uspjeli napraviti, i ne sanjajući da će se to dogoditi, ali dugo se pripremajući i povezujući se sa međunarodnim stručnjacima, napravili smo također jedan vrlo vrijedni projekt objave turskih dokumenata za srednju Dalmaciju, kojih imamo u izobilju, a koji su zapravo gotovo neistraženi. Znači, samo da vam napomenem da je u Poljičkoj kneževini, evo, uspjeli smo kroz 2 godine istraganja za dokumentima, što u privatnim ostavštinama obitelji i što u institucijama gdje su dokumenti sačuvani, pronašli smo 1000 dokumenata koji su napisani na arapskom pismu, na turskom jeziku, i zahvaljujući povezanosti sa jednim vrlo dragim čovjekom i velikim stručnjakom koji je donedavno bio predsjednik Međunarodnog udruženja Osmanista, Mihajlom Sinusom, mi smo prošle godine objavili prvu knjigu dokumenata iz turskog razdoblja, a tiču se položaja kršćana u vrijeme osmanske vladavine u Poljicima. Ono što sada radimo, dakle ne uskoro nego za tjedan dana, ide u tisak i druga knjiga, preslik dokumenta, transkripcija na turski jezik, prijevod na engleski jezik i prijevod na hrvatski jezik. Tako će uskoro biti objavljena i ta druga knjiga, a nakon toga, kroz iduću godinu, stavili smo u plan u Franjevačkim samostanima od Zaostroga pa sve do Visovca imamo oko 5000 tih dokumenata. To su dokumenti zaista vrijedni za istraživanje naših predaka i života kršćana za vrijeme osmanske vladavine. I da vam skratim, uz ove 3 vrijedne biblioteke imamo također biblioteku koja je posvećena Don Frani Buliću, imamo biblioteku koja je posvećena povijesti, sinteze iz povijesti Splitsko-makarske nadbiskupije, odnosno Splitske metropolije. Tu također pripremamo nešto o Korčuli, popise korčulanskih biskupa i od Farlatija. Također imamo jednu suvremenu biblioteku od kraja 19. stoljeća do 20. koja je zapravo najintrigantnija i najviše podložna manipulacijama. Jer povijest srednjeg vijeka nije toliko ideologizirana, ali povijest od raspada Austro-Ugarske pa sve do dana današnjega, znači prva Jugoslavija, razdoblje između 2 svjetska rata, pa za vrijeme razdoblja ratnog nezavisne države Hrvatske, pa komunističko razdoblje, pa evo i ovo suvremeno, tu smo napravili također velike iskorake i trenutno obrađujemo izvore koje su gotovo nepoznati hrvatskoj javnosti i to je zapravo ono što je nekako najgorljivije pitanje nacionalno pitanje i osvještavanje naroda i borba za nacionalni opstanak, gledajući kroz prizmu jednog dosta osjetljivog razdoblja predratnog i ratnog, pa smo u Državnom arhivu u Rimu i u arhivima po Italiji našli ogromnu dokumentaciju o pripadnicima ustaškog pokreta od 1931. do 1941. godine. Ukratko, o tome se vrlo malo priča, ali se govori od 1941. do 1945. godine i naravno ne uvijek na temelju izvorne građe i dosta je to ideologizirana povijest, međutim mi smo uspjeli, evo, zahvaljujući brojnim istraživačima u talijanske arhive ući, od talijanske tajne policije, naći obilnu dokumentaciju o 500 ljudi koji su od 1931. do 1941. godine otišli i borili se, tražili su samostalnost svoje domovine, neovisnu domovinu. Moram reći da ono na čemu dalje radimo, to je i razdoblje koje će, nadam se, evo, na najbolji način se odužiti Don Frani Buliću. Već su nekoliko knjiga u pripremi i na taj način ćemo preko centra podići i razinu našeg fakulteta i naših svih ustanova. Što mogu reći nego veseli me i drago mi je da ipak
ona baština koju imamo, a zaista je velika, posebno ova koja je vrlo malo istražena, a to su srednjovjekovni rukopisi. Dakle, mi samo u arhivu Splitsko-makarske nadbiskupije, odnosno Kaptola Splitskoga i Trogirskog Kaptola i nešto Makarskog Kaptola, imamo preko 400 ovakvih rukopisa, liturgijskih knjiga, koje su samo možda njih 7 ili 8 su doživjele, imale sreću biti objavljene i na tom tragu shvatili smo vrijednost sve te baštine i tu baštinu evo na najbolji mogući način pokušavamo predstaviti. Ono što vam ja mogu reći kao urednik ovog izdanja i kao onaj koji ima neko iskustvo studirajući crkvenu povijest u Rimu i studirajući pomoćne povijesne znanosti u Vatikanskom državnom arhivu, svjestan sam koliko nam ljudi treba da bi donijeli, da bi ovo izišlo na vidjelo, da bi ovo bilo na jedan dostojan način obrađeno, predstavljeno javnosti i na najbolji mogući način da govori o našoj povijesti, našoj prošlosti. I ono što me zaista veseli jest da ovo što smo započeli, ovo je model kako ćemo ići dalje. I ako bude sve u redu, ja se nadam da ćemo svako godinu ili svako 2 godine neki od rukopisa i rukopisne baštine objavljivati. I na taj način pokazati ne samo Hrvatskoj, nego i cijelom svijetu našu pripadnost mediteranskom prostoru, našu pripadnost i vezanost u zapadnu civilizaciju. Jer niti jedan slavenski narod, nemojte to zaboraviti, niti jedan slavenski narod iz ovako starog razdoblja nema ovako vrijedne knjige. Kao što niti jedan slavenski narod nema upisana imena svojih vladara u kamenu u 9., 10., 11. stoljeću. To je ono na što trebamo biti ponosni, ali u isto vrijeme svjesni da ako to ostane u arhivima, da to onda nema svoju vrijednost koju bi trebalo imati kad se prekaže, kad se objavi i pokaže se hrvatskoj javnosti, a ono što je posebno važno, sva naša izdanja su višejezična i na taj način pokazujemo da možemo kao jedan mali narod, jedan mali grad, jedan mali fakultet sa mladim stručnjacima i istraživačima možemo biti uz bok evropske znanstvene javnosti, znanstvenih krugova i na taj način na najbolji način pokazati tko smo, kojem narodu pripadamo, kojem smo pripadali i kamo želimo ići. Vama hvala što ste evo uhvatili, odnosno odvojili vrijeme i vidjeli što smo vam donijeli i pokazali. Ja se nadam da ćemo se vidjeti nekom drugom prilikom i na predstavljanju nekih sličnih izdanja. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem od Josipu Dukiću. Predavnit ćemo opet uz jedan napjev našeg župskog zbora Čuj i jasni glas. Izvolite.
Sada ćemo dati riječ fra Danimiru Pezeru, inače recenzentu i profesoru liturgike na Franjevačkoj teologiji u Sarajevu. Izvolite. Dame i gospodo, mir vam i dobro. Ja sam došao sa bogoslovom Tomislavom i onda kad sam došao, rekao sam, došli smo ovdje gdje se slavi Sveti Ilija. A gdje se slavi Sveti Ilija i Sveti Juraj, to su bili bosanski Franjevci, gdje se po tim svecima odavljaju u Slavoniji, u Bosni i tako dalje, jer Bosna Srebrena je bila velika provincija od Jadranskog mora, kaže Amario Adriatico, uscat confine Sartarije, dobar dio Hrvatske, pola Mađarske, Rumunjske i gore do Ukrajine i do Crnog mora. Meni je drago što sam večeras ovdje s vama na početku Adventa i radujem se ovom uistinu velikom dijelu što su napravili dvojica fratara, dvojica Domagoja iz samostana u Splitu na Trsteniku. To sam Domagoj jedan put rekao, mi u Bosni moramo se pohvaliti kako je Bosna bila najjača za vrijeme kralja Tvrtka. Tad je bila od Skadra do Zadra, a sigurno od Skadra do Zadra samostan u kojem živi fra Domagoj je najjači centar duhovnosti. Tu su vrsni duhovnici koje vi sigurno poznajete, barem neke od njih. Evanđelistar je prvenstveno liturgijska knjiga. Ona nema neku čarobnu moć i nije samo ukras u katedralnoj riznici. Kao i svaku drugu knjigu, treba je uzeti u ruke, s nje obrisati prašinu, otvoriti je i čitati. Upravo to su učinili profesori fra Domagoj Runje i fra Domagoj Volarević. Njihovo kritičko izdanje Splitskog evanđelistara ima višestruk značaj, kulturni, znanstveni, liturgijski, književni, povijesni, duhovni. Zasigurno bez kritičkog izdanja liturgijskih knjiga bilo bi nemoguće studirati liturgijske izvore, njihovu povijest i teologiju. Bila bi to povlastica samo malog broja znanstvenika koji dobro poznaju paleografiju, latinski i povijest liturgije. Kritičko izdanje Splitskog evanđelistara veliki je doprinos liturgijskoj znanosti, kršćanskoj duhovnosti i umjetnosti, ali i kulturi, koja se dobrim dijelom nadahnjivala i oblikovala upravo evanđeljem. Riječi kultura i kult ne samo da imaju isti korijen, nego se i međusobno prožimaju i obogaćuju, tako da je nemoguće u srednjem vijeku rastaviti kulturu od kulta. Za kritičko izdanje jednog srednjovjekovnog kodeksa, osim dobra poznavanja paleografije i latinskog jezika, potrebno je mnogo strpljenja i koncentracije. Prepisivač treba prepisati slovo po slovo, pronaći izvore, ispraviti pogreške, razriješiti kratice, jer oni su čuvali mastilo i pergamenu tako da je svaka riječ skraćena, mora odgonetniti što su htjeli napisati. Stoga je jedan srednjovjekovni prepisivač s pravom zapisao da prepisivanje muti vid, pogrbljuje leđa, gnječi rebra i oslabljuje tijelo. Dakle, ovaj posao koji su napravili dvojica Domagoja je više posao za jednog kartuzijanca nego za jednog fratra. Evanđelistar je liturgijska knjiga nastala za liturgiju i namijenjena liturgiji. Te su ga autori prije svega prostudirali s liturgijskog aspekta, a budući da njegov sadržaj čine evanđeoske perikope, istražili su ga i sa biblijskog aspekta. Kodeksu se može pristupiti iz drugih gledišta, povijesnog, paleografskog, umjetničkog, ali ova dva zasigurno su najvažnija. Kao što je za studij veličanstvenih srednjovjekovnih katedrala najvažniji teološko-liturgijski i arhitektonski pristup, jer katedrala je u kamenu isklesana teologija, tako su za studij evanđelistara najvažnije discipline liturgika i biblika.
Katedrala ima svoja liturgijska žarišta, kipove, slike, razne druge ukrase, ali jedan od najvažnijih jest evanđelistar. On je biser ambona, mjesta s kojega se navješta riječ Božja, njega se u procesiji uzdignuto nosi, zato i jest svečano ukoričen, kadi ga se jedino se njemu kao i oltaru iskazuje počast poljupcem. Mi se nalazimo u vremenu Adventa, kad se prisjećamo prvog Kristovog dolaska, kad je došao kao malo dijete, to slavimo na Božić, i ovo vrijeme čitaju se biblijske peripope u lonci o Kristovom slavnom dolasku na kraju vremena, kad će doći suditi žive i mrtve. Tako molimo u vjerovanju. Ali on nam dolazi i sada, danas. I Sveta Crkva vjeruje i naučava da nam Krist dolazi i prisutan je u svojoj riječi i sakramentima Svete Crkve. Ovaj vrijedni, važni kodeks autori su izradili iz vitrine katedralne risnice, kako rekoh, obrisali s njega prašinu i kritičkim izdanjima omogućili da zasja u punom sjaju. Budući da su uvodna studija i napomene napisane dvojezično na hrvatskom i engleskom jeziku, splitski evanđelistar će zacijelo prijeći granice Splita i Hrvatske i naći se u svim većim i važnim europskim i svjetskim knjižnicama. Autori su napravili kritičko izdanje cijelog kodeksa 625c, tako da su sve kratice i legature teksta razriješene. Kodeks je pisan srednjovjekovnim latinskim jezikom, a za kritičko izdanje autori su izabrali klasični latinski. Budući da je kodeks nastao u 12. stoljeću, teško je odrediti iz kojeg predloška potječu perikope uzete za određene nedjelje i blagdane. Biblijski tekst splitskog evanđelistara vrlo je sličan tekstu Vulgata Klementina uz minimalne razlike. Autori su ispravili gramatičke pogreške u tekstu i zabilježili ih u kritičkom aparatu. Bilješke teksta podijeljene su u dva dijela. Prvi je kritički aparat s varijantama teksta iz kodeksa 625c, te post-tridenskog izdanja Vulgate, a drugi su napomene liturgijske i povijesne. Splitski evanđelistar ima 120 listova, nastao je u 12. stoljeću. Prema rezultatima istraživanja autori zaključuju da je vjerojatno splitski evanđelistar nastao u Trijeru ili u Opatiji, Echternach. Tip pisma kojim je napisan kodeks, paleograf Stoki naziva prijelaznim tipom slova ili predgoticom. Tekst ne sadrži posebne ukrase osim inicijalnih slova. Podijeljen je na temporale, sveta vremena, sanktorale, svetačka slavlja i komunija, zajednička slavlja. Zajedničkim slavljima pridružuju se i mise za pokojne, pro defunctis, te mise votiva, Sabato de Santa Maria. Kritičko izdanje kodeksa 625c podijeljeno je u 4 dijela. Uvodna studija, studija o jeziku Vulgate u 12. stoljeću, uvodne napomene i textus receptus. Sama ova uvodna studija o nastavku evanđelistara koristit će kako studentima teologije i liturgije, tako i studentima srednjovjekovlja, te srednjovjekovnog jezika i književnosti. Napisana je vrlo studiozno, precizno, jasno i jednostavno, tako da je s lakoćom može razumjeti svaki čitatelj, a ne samo znanstvenik. To je jedan cijeli traktat iz liturgije na našem jeziku. Autori su u njoj objasnili čimbenike koji su utjecali na razvoj i oblikovanje evanđelistara, čitanje Svetog pisma u liturgiji i liturgijska godina, te objasnili pojmove kapitula, lekcionara i perikope, kao i razliku između evangelijara i evanđelistara, dvaju pojmova nekoć korištenih kao istoznačnice, da bi liturgijska i biblijska znanost tijekom 20. stoljeća istaknula njihovu razliku. Evanđelistar je knjiga koja sadrži samo odlomke iz evanđelja, to jest perikope, za pojedine liturgijske dane, a evangelijar sadrži cjelovit tekst
svih 4 evanđelja. U uvodu je predstavljen i status questionis, to jest sve ono što su pojedini autori pisali o kodeksu 625c, počevši od kraja 19. stoljeća do danas. Tako koncem 19. stoljeća Bulić naziva kodeks 625c Evangelistarium, a tip pisma kojim je pisan naziva Goticom. O kodeksu, napose o iluminacijama u njemu pisao je austrijski povjesničar umjetnosti Hans Folnezić, a sažeto su izneseni rezultati istraživanja Kečkemeta, Dijane, Matijevića i Badurine. Autori kritičkog izdanja znalački su opisali pojedine dijelove liturgijske godine. Uz to donose vrlo zanimljive i dragocjene podatke koji se rijetko gdje mogu pronaći, poput naziva za jedno od božićnih misa in primo gallicantum, na prvi Pjedlova pjev, a detaljno su opisani kvatre. Profesori Fradomagoj Volarević i Fradomagoj Runje zaslužuju najveće pohvale za izvrsno napisan uvod i skrupuloznu pažnju s kojom su prepisali i ispravili latinski tekst. Nisam došao da ih hvalim, nego da se radujem s njima što je svjetlo dana ugledao splitski evanđelistar i da im zahvalim za ozbiljan i čestit posao koji su radili. Osim što su profesori, Runja profesor Svetog pisma, Volarević Svete liturgije, oni su i istinski duhovnici. Fradomagoj Runje bio je gvardijan samostana na Trsteniku, najvećeg po broju vratara u provinciji Presvetog Otkupitelja, a Fradomagoj Volarević je sadašnji gvardijan. Obojica su bila i magistri bogoslova, učitelji, odgojitelji bogoslovski. S tim poslom se može izjednačiti samo rad u rudniku. Stara poslovica kaže, koga su bogovi zamrzili, postavili su ga za odgojitelja. Dakle, uz ove zahtjevne službe, koje traže more strpljivosti i ostrane odgovornosti, bave se i ozbiljnim znanstvenim radom. Ovaj posao koji njih dvojica rade, to je posao za jedan institut. Čestitam njima, samostalno na Trsteniku, provinciji Presvetog Otkupitelja, Katoličkom bogoslovnom fakultetu, sveučilišta u Splitu i Splitskoj nadbiskupiji, u čijoj riznici je sačuvan ovaj vrijedni kodeks. Izdanjem Splitskog evanđelistara započeo je niz koji je Josip spomenuo, koji se zove manuskripta Liturgica Croatia Meridionalis. Već je u pripremi drugo djelo, pa treće. Dakle, Fradomagoj Runje i Domagoj Volarević bave se monumentalnim djelima. Latinska riječ monumentum ima više značenja. Može se odnositi na pisane spomenike, izvore pisana djela, povijesne knjige, ljetopise, ali i na nadgrobni spomenik. Praveći kritička izdanja liturgijskih kodeksa u Južnoj Hrvatskoj, u Dalmaciji, profesori Runje i Volarević su već za života sebi podigli spomenik trajni od mjedi i svoja imena upisali velikim slovima u povijest drevne Splitske nadbiskupije. Sretno i živjeli. Zahvaljujemo Danimiru Pezeru. Evo i još jedan glazbeni predah. Ne možemo, a da se ne sjetimo naše majčice u ovom adventskom razdoblju, pa će naš zbor zapjevati Salve Regina, neka nas štiti svojim plaštem ljubavi. Uključimo joj se. Oh
Završnu riječ, izvolite, Franjo. Prije svega, još sam dužan samo pojašnjenje, evo slično kao i profesor Basić i Domagoj Runje, radi sličnih razloga nije uspio doći, pa smo malo u manjem sastavu nego li je planirano. Ali ne predstavljamo ljude, predstavljamo knjigu, i to knjigu koja sadrži riječ Božju. To je zapravo bitno. I evo čuli ste i Don Josipa i Fra Danimira, stvarno je, rad je bio rudarski mukotrpan. 5 ili 6 godina posla mukotrpnoga, slovo po slovo, doslovno kad otvorite sa jedno 250 stranica, prepisati i provjeriti, usporediti sa još 4-5 drugih izvora. Doslovno slovo po slovo. Ne da sebe hvalim, nego je to stvarno rad je zahtjevan, ali iz toga nešto dobro iziđe. Nauči se puno toga, nauči se itekako o vlastitoj prošlosti, o prošlosti crkve, ali zapravo steknete jedno malo i veće poštovanje prema riječi Božjoj. Odnosno, ono što je, evo možda nama kao teolozima, liturgičarima, bibličarima, često samo objekt, zapravo onda to počnete shvaćati doslovno kao živu riječ Božju. Imamo u psalmu živa je riječ Božja i djelotvorna, oštrija od svakoga dvosjekla mača. Što se tiče dakle knjige, ovo je tek prva. Čuli ste Don Josipa, barem s moje strane, druga je već praktično gotova za tisak, a Fra Domagoj Runje i ja već radimo na trećoj, četvrta je u planu. To je kroz narednih 7-8 godina bi se možda i moglo realizirati. Znači, to je jedno kratko razdoblje za ovakve poslove. Pošto je to velik posao, uvijek sam rekao prvo hvala Bogu što mi je dao i snage i živaca i strpljenja da sve to mogu iznijeti kraju. Onda ovdje ću odmah reći hvala vama što ste došli, stvarno nisam očekivao da će ovako napuniti ovo. Potom, evo, hvala i zboru što su se potrudili malo ovo i uzveličati, baš nakon dignuti na veću razinu u skladu s Adventom, Matici Hrvatskoj definitivno, pogotovo, evo, uredniku Don Josipu, profesoru Basiću, eto, koji je silom prilika bolestan, a mome subratu, zapravo bratu, Franjevcu, Danimiru Pezeru. Ovo nikad nisam rekao, sad ću prvi put javno reći. Zapravo nekako je na jedan način djelomično, ne potpuno, ali djelomično je i on utjecao da sam se nekako baš dao u istraživanje ovih srednjovjekovnih rukopisnih izvora. Naime, ti si, ja sjećam, ja sam bio 2-3 godina već tamo na studiju, ti si branio doktorat. Branimir je branio doktorat, a njegov doktorat vam je isto jedan rukopis srednjovjekovni, isto jedna ovako rukopisna knjiga iz 13. stoljeća i to dapače, sjećam se točno što je rekao njegov mentor, a kasnije moj cenzor, Kasijan. Kaže, mnogi rade sa srednjovjekovnim izvorima, ali kad neko radi sa relikvijom, to je onda druga stvar. Evo da ga malo pohvalimo, da vidite kako imate čovjek iz priseba. On je radio sa brevijarom Svetoga Franje. Osobni brevijar Svetog Franje, on je isto tako prepisao i napravio kompletno kritičko izdanje toga brevijara.
I već tada je to meni malo onako bilo počelo izgledati zanimljivo, teško je zanimljivo i sigurno je to dalo jedan postreh da se i ja nekako dadem u ovaj smjer. Pa eto, na tome tragu izašla je, kako rekao, ova knjiga. Sjećam se nedavno kad smo u Splitu imali predstavljanje, Fra Domagoj, on je rekao da ovdje kad otvorite knjigu vidjet ćete imena. Osim autora, osim urednika, osim svih onih koji su pripomogli tiskanje, radili lekturu i sve ove stvari potrebne za pripremu te knjige, tu se nalaze i imena koja su zapisana u samome kodeksu. Imena su zapravo već poznata, evanđelisti i sva ona imena iz Svetog pisma. Ali zanimljivo, dok u tiskanom ovom izdanju imate sva ona imena svih ljudi koji su bili uključeni u to, imena onih koji su pisali ovo i koji su sačuvali ovu knjigu da dođe do nas u ovakvom obliku, mi ne znamo. Stvarno su nam nepoznata. Možda koji arhivist, ako mu je ostalo ime zapisano ovako u zadnjih par stoljeća u Splitskom katedralnom arhivu. Tako da itekako i tim ljudima možemo zahvaliti svima, znači od samih pisara koji su pisali knjigu, oni koji su je prenosili i čuvali, pa evo do nas danas možemo i itekako zahvaliti što je ova knjiga ugledala svjetlost dana i što mi danas nju imamo ispred sebe. To je definitivno jedna velika stvar. Dalje, kako rekao, od samih pisara, čuli ste, evo, knjiga je nastala u 12. stoljeću, Južna Njemačka. To sad može biti itekako zanimljivo u znanstvene svrhe. Ali što je zapravo ispomeni jedan bio motiv, poticaj za rad na ovakvim stvarima? Mnogi nakon govore treba neke stvari malo posuvremeniti, treba se dati u suvremenost, treba ići na nekakvu zaradu, nešto što donosi novac, ali ako nemate korijen u kulturi, u tradiciji, ako hoćete u vjeri, a ovo je jedna od tih korijena, od tih temelja, a tko smo onda i što smo? Ostaje vam to pitanje. Pa na tome tragu isto tako nekako mi je jedan od motiva koji me vodi i mene i Domagoja drugoga, da stvarno se sa ovim malo još detaljnije zabavimo. Je stvarno čudno zvuči, ali to meni stvarno nekad bude kao zabava. Ne ono doslovno, nego baš nekad odmaram, bježeći od uobičajenih aktivnosti, iako je to teško, ali nekad na ovakve stvari odmaram. Pa eto, na tome tragu ja se nadam da ćemo evo sad, nakon izdavanja druge knjige, polako kročiti još veći putem, da ćemo malo spoznati svoju povijest, koja nam itekako pokazuje gdje smo, tko smo, što smo, da smo dio zapadnog civilizacijskog kruga, sve ono što već dobro znate, i time samo dobivamo još jednu kockicu, ciglu, kako god hoćete, u tome našem povijesnom zidu, u toj našoj povijesnoj čvrstoći. Još jednom hvala vam svima i sretan vam Advent, a i Domagoj Božić. Evo, hvala autorima što su izvedeli iz vitrine, kao što ste vi rekli, katedralne riznice, ovako nešto, obrisali svega prašinu i svojim kritičkim znanjem omogućili da stvarno zasija u punom sjaju. Zapravo, rekli bi da je taj splitski evanđelistar potvrda da naša povijest ne šuti od 12. stoljeća, a nije šutjela ni prije toga. I vjerujemo da će zaista preći granice Splita i Hrvatske i da će se naći u svim važnijim evropskim i većim svjetskim knjižnicama. I eto, ponosni na svoju prošlost, idemo hrabro s Bogom u budućnost. Ukoliko želite možda kupiti ovaj evanđelistar, imate ih nekoliko komada samo dolje po popularnoj cijeni u svom dvovolumnom izdanju, pa se možete dole snaći. Hvala vam lijepa na vašoj pozornosti i ugodan ostatak večeri želimo i lijepo